Poštovani gledaoci, dobar dan. Evo nas u još jednoj emisiji Prosveta ima reč. U divnoj biblioteci Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije danas ćemo razgovarati, zamislite o čemu, viziji i misiji. Vizija i misija srpskog obrazovanja i danas sa nama vizionar i misionar. Dragan Matijević, profesor filozofije u Gimnaziji u Čačku, predsjednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije od 2011. do 2015. godine. Dragane, dobar dan. Dobar dan. Dragane, dobro nam došao i evo možemo da kažemo da Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije nije organizacija gde se bivši i sadašnji predsjednik svađaju i govore jedni o drugima koje kakve čuda, nego sarađuju. Dakle, bivši predsjednik Unije i igrom slučaja sadašnji. Pa valjda je to deo te posebnosti Unije u odnosu na ostale sindikate i ostala udruženja, što mi smo prijatelji za ceo život, a ne samo za jedan mandat ili dva mandata. Kad sam učila kako je Unija nastala, kad sam učila postulate, onda je Dragan uvek govorio da je Unija jedna porodica. Da, tako se i doživljavamo jedne, međusobno. I zato nekako čini mi se da smo bliski. Pa da, ono čini mi se što je najvažnije u svemu tome, ti sama znaš, već si dovoljno dugo u Uniji, za ovih 20 godina promenili smo 6 predsjednika, ako se ne varam. Da, ja sam 6, da. Mi smo govorili da mi ne smenjujemo svoje predsjednike, nego da ih mi trošimo. Bukvalno ljudi se istroše u ovom poslu tako maksimalno da mora da dođe drugi. Tako da nemamo vremena da se među sobom ovako svađamo. Ali ono što je još važnije jeste da smo se uvijek trudili da uvijek posle nas dođe neko bolji od nas. Posle, šta ja znam, Srećka doći će Skrobonja koji je bio bolji od njega, posle Skrobonje doći će Leonardo Erdeli koji je malo bolji od Skrobonje, posle Leonardo doći ću ja koji sam malo bolji i posle mene si došla ti koja si opet malo bolja od mene. I Unija će da napreduje sve dok oni koji dolaze budu bolji od onih koji su im prethodili. Tako i ti kad budeš odlazila, potrudi se da nađeš onog koji je bolji od tebe, a ne onaj koji je slabiji od tebe. To je jedini način da Unija napreduje. Da učenik prevaziđe. Tako je, da učenik prevaziđe učitelj. Ja mislim da do sad sam tvoje savete slušala, pa nema razloga da ovo i ne poslušam. Ja volim da kažem da... Mada nije uputno baš slušati filozofske savete, ali do sad se pokazalo. Pokazalo se da je dobro, ali ono što je meni zanimljivo je uvek Dragana volim da najavim kao savjetnika Unije. Tako da nekako savjetnik predsjednika Unije i bivši predsjednik. Mi smo ostavili jednu temu koja ima i veze sa 20-godišnjicom organizacije. Evo, mi smo sada u 21. godini. U junu mesecu postajemo starije punoletno lice, tako po našim zakonima. I nekako za sve to vreme dosta dešavanja i dosta, kako bi ti to procenio, da li sličnih bitki ili ne? Pa ovo je u stvari jedna permanentna borba koja traje već 20 i nešto više godina. Radi se o dva potpuno suprotstavljena koncepta obrazovanja. Jedan, da kažem, tradicionalni taj model konzervativnog obrazovanja koji mi zastupamo i drugi neoliberalni, koji se baš bori protiv ovog starog, da kažem. U stvari, mi zastupamo jednu ideju nekog integralnog antičkog čoveka koji je slobodan, koji zastupa tradicionalne moralne vrednosti, dakle lepotu duhovnu i fizičku snagu, jedne celovite ličnosti, dok imamo taj drugi neoliberalni koncept koji u stvari traži jednog novog čoveka, čoveka jedne dimenzije, čoveka potrošača, koji nema nekakav integritet poseban lični, koji će 6 dana raditi, a 7. trošiti sve to. I koji obrazovanje svodi na novac. Da. I njima treba taj novi čovek, novi đak, da bi imao novog đaka, on mora da ima i novog profesora. I mi se trudimo da oni ne naprave niti takvog profesora, niti takvog novog đaka. I zbog toga taj, kažem, ne radi se samo tu sad svađa o novcu, nego ovdje sukob mnogo većih razmjera, dakle koncepcijski sukob, i on će još poprilično potrajati. Je sad u toj borbi ko će izdržati do kraja, ko će biti pobednik, ja zaista ne mogu da, nisam profet da proričem to, ali znam da borba mora da se nastavi definitivno, jer obrazovanja više neće biti, makar ne u ovom smislu za koje mi znamo. Ono što jeste jedna od naših tema jeste taj neoliberalni koncept koji je, čini mi se, prihvaćen svuda u Evropi, osim u Finskoj. Mada mi često nekako se vraćamo na tu Finsku, imali smo i finske lekcije i čitali smo tu knjigu. I mi se, kad kažem mi, ne mislim mi ovde, nego mislim uopšte kada govori se o obrazovanju, onda mi preuzimamo i volimo da kažemo finski model, ali mislim da najveći deo ljudi uopšte ni ne zna kako je obrazovanje u Finskoj. To je možda vrlo tragično ako se ti ljudi baš bave obrazovanjem, tako da oni nekako vrlo površno to gledaju. I jeste i novac, a jeste i koncept. Novac je, imamo jedno i drugo. Novac je svakako nešto tako je što mora da se uloži da bi se vratilo, jer ovde ako je sve skupo, ako nema ulaganja, bar nedovoljnog, ako govorimo o jednosmenskom radu, evo to Unija zagovara sigurno već 20 godina, mi sada 2021. školske godine imamo 203 škole u jednosmenskom radu, a sljedeće godine ćemo imati, mislim sljedeće školske, 263. I to ne bi bilo loše kao neki početak, ali šta je tragično u svemu tome? To je 260 škola koje bi inače radile u jednoj smeni. Dakle, to je 0 uloženih dinara, maraka, evra, čega god želimo da sredstava. Tako je. I to je, čini mi se, nešto kako se ovdje posmatra obrazovanje. Daj da probamo nešto, ali bez para. Što mislim, bez obzira koliko god mi radili i sa vizijom i sa misijom, nije moguće. Radi se o sljedećem. Ja sam samo jedan deo emisije gledao kad si razgovarala sa bivšim ministrom Verbićem. Radi se o tome da u toj njegovoj priči nije bila ta osnovni element te iskrenosti ministarske. Kad je bio ovaj veliki štrajk, mi smo mogli da tražimo sve što smo želeli i sve bismo dobili, samo da to ne piše u ciframa. Da nema brojeva, koliko mi hoćemo da povećamo platu, koliko procenata ovo, koliko. Svi smo mogli, jedino što je njima zabranio Međunarodni monetarni fond jeste da se pišu cifre. Koliko će to biti hiljada, koliko će biti procenata, to oni nisu smeli. I ona se, sećam se, molio, nemojte to, molim vas, tu su ovi iz Međunarodnog monetarnog. Hoću da kažem da oni definitivno ne raspolažu sa srpskim obrazovanjem, mislim naša vlast. I novcem koji treba u njega da se ulaže. Niti novcem koji se ulaže. Znači oni imaju svog gazdu koji im kaže vi ćete tako uraditi i samo ćete naći modus, modalitet da taj narod obrlatite na ovaj ili na onaj način. Dakle, definitivno oni sa tim nemaju nikakve veze i ne treba da nas čudi uopšte što se ministarstvo financija, prosvete odnosi prema nama na ovakav način, jer oni definitivno nisu domaćini u svojoj kući. Na takav neiskren način. I možda nije ni adresa prava, jel? Zato što bi trebalo da se obraćamo MMF-u. Ali šta je meni zanimljivo, baš nije tema, ali ajde da se dotaknemo i toga. Kad smo 2018. pregovarali o pravednim platnim razredima, to je također jedna priča koja se dugo priča i mislim jedini model koji mi, ako ga ne prihvatimo, nećemo imati ništa. Ako ga prihvatimo, postoji mogućnost da nešto ispasemo. Dakle, u tom oktobru, septembru, oktobru 2018. upravo kad smo mi štrajkovali i borili se za pravedne platne razrede, bio je tu MMF. I što je meni zanimljivo? MMF je odobrio da se uvedu platni razredi od 1. januara tada 2019. pa je to sad pomerano do 2021. Dakle, ali zašto su oni to uvideli? Zato što su shvatili da ovdje ima... To je jedan veoma razuman zahtev. Tako je, jedan racionalan zahtev. Znači, mi smo čak ti koji racionalno postupamo, odnosno bi smo postupali sa novcem, jel? Tako je, tako je. Samo je problem u tome što postoje toliko te lobby grupe, šta znamo u Elektroprivredi Srbije, pa u NIS-u, pa u EPS-u, pa u ovome i onome, koji definitivno ne bi pristali na tu priču. E sad, pošto su oni ljudi monopolisti, pošto te monopoliste uglavnom kontroliše vlast, odnosno te ljude koji vladaju tim preduzećima kontroliše vlast, jer lako oni svakako neće da pristanu na ovu varijantu koja je mnogo gora po njih, jer lako nego što bi bila po nas. Tako da taj to neko rasulot, rascep među ljudima u Srbiji po obrazovanju mora da postoji. Ne, radi se o ovome. Što su oni, ajde i ovi ljudi koji su na vlasti, sebi prigrabili način života za koji znaju da im ne pripada. Ni po obrazovanju, ni po kvalitetima ljudskim, niti bilo kakvim drugim intelektualnim. A nama su odredili da živimo jednim načinom života koji nama ne pripada. Ni po našem obrazovanju, ni po... Kažem, ta borba o kojoj smo malo pregovorili jeste upravo ta borba. Da svako zauzme mesto, makar relativno je lako, mesto koje mu pripada u nekom uređenom društvu. Međutim, ono što nama pripada jesu knjige Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. To ne može niko da nam oduzme. Naša intelektualna svojina za koju si ti u velikoj meri zaslužan. To je u stvari jedino naše oružje koje imamo. Lako reći knjiga, mi nemamo partije, mi nemamo te lobije koji će se dodvoravati ovom ili onome. Mi definitivno radimo naš posao, samo se radi o tome da li ta država ume da prepozna vrednost tog posla ili ne ume. Očigledno u ovom trenutku ili ovih nekoliko decenije to nisu umeli. Da, kada govorimo o vlasti, naravno mi ne mislimo samo na trenutno, nego na vlasti koje su dolazile. Sad dobro, ne možemo baš reći posle Drugog svjetskog rata, to bi sad bila jedna... Dobro, tad sam bio mali, tako da ne bih sudio o tome. Ali tamo od 2000. godine, od dolaska te garniture na vlast, mislim pre svega tu na Tinde Kovač-Serović, definitivno ovih 20 godina se ništa nije promenjali, su se nominalno vlasti, ali taj odnos prema obrazovanju je uvijek ostao isti. Dakle, ta matrica koju je uspostavila ona, ne mislim ona, mislim ona je to uradila za nekoga. Da, ona je eksponent u stvari. Ne samo eksponent nečega, je lako, to traje do dana današnje. Dakle, to ponižavanje, permanentno prosvete, marginalizacija, to je... Zatrpavanje administracijom, da ne bismo videli šta se dešava, da ne bismo više gledali u našeg đaka, učenika, da mu ne bismo pomogli. Pa ti standardi postignuća, pa ne znam, elektronski dnevnici, pa sve to u funkciji tog, pa taj neki sukob permanentni između nas i roditelja, nas i dece, naselja u školi i tako. Sve to baš u toj funkciji da se razori ta tradicionalna škola, tradicionalni odnosi u školi, dakle, dostojanstvo, autoritet učitelja, nastavnika, lako, i kad se to sruši... I samo prosvetni radnici nisu htjeli da uđu u to. Da, dobro, naravno, shvatamo da je nasilje upravo kad je to počelo da se ruši kao tradicionalan model u porastu, i sad ne govorimo samo o vršnjačkom, nego govorimo o svim oblicima nasilja, jedni protiv drugih, a sve u okviru škole. I to je valjda svima jasno, ali dobro, idemo, popravljamo šta se popraviti da. Ali popravili smo mnogo. Da, to je, volela bih i o tome da kažemo. Evo, svedok sam tih 20 godina postojanja Unije, da smo zaista, je Unija mnogo toga učinila, i ti znaš kad odeš na tribine koje imaju po Srbiji o obrazovanju, stalno te pitaju to, a šta je Unija uradila za mene. Obično to ljudi podrazumevaju lično u smislu novčane nekakve njihove nadoknade. Međutim, ovako kad se proanalizira šta je zaista Unija uradila za srpsko obrazovanje, mogu, eto, da kažem da zaista smo mnogo uradili. Možda i više nego što smo mogli i što smo trebali. Samo ću neke stvari da navedem. Recimo, ono ludilo koje je uveo Gaša Knežević kada je od svake školice trebao da napravi radionicu, je lako igraonicu. Definitivno smo mi to zaustavili, je lako, i nije moglo više tako. Pa kad je počela priča da svi mi moramo da polažemo ponovo ispite da bismo postali master, jer lako, mi smo to zaustavili. Kad je došlo neku suludu ideju finansiranja po glavi učenika, mi smo to zaustavili. Per capita, slavna per capita. Pa kažemo, ajde, sad u skorije vreme ovaj šizofrenični taj zakon o seksualnom obrazovanju, mi smo to sprečili bukvalno. Sve ovo što se događa sa ovim borbe za tehnološke viškove, lista B, lista C, sve smo to mi napravili, kreirali, uštedili, državi ogromne pare. Tako da to se, kažem, ne vidi onako kroz prvi plan, kroz taj novac u džepu. Možda nismo tu mogli mnogo da uradimo, jer, kažem, tu se nismo pitali mi ni oni, nego tamo neki treći, je lako. Ali, kažem, što se neki drugi stvari u obrazovanju tiče, baš Unija je toliko toga uradila. E, dobro, pravi trenutak da napravimo pauzu, ono, psihološka pauza, pa onda sad mi pravimo pauzu za najnovije vesti. Vladi Republike Srbije održan je sastanak reprezentativnih sindikata prosvete, resornog ministarstva i predsjednice Vlade Republike Srbije. Teme su bile mnoge i važne. Međutim, nakon predviđenih samo pola sata za trajanje ovog sastanka, prema izveštaju info službe Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, ostalo je nejasno da li je u pitanju predizborni susret ili zaista novi početak pregovora o platnim grupama i razredima, prekinutih još oktobra 2018. godine. U Gimnaziji Čačka održan je naučni skup Razotkrivanje reforme gimnazija, koju su domaćini iz ove ugledne čačanske obrazovne institucije organizovali sa Sindikatom obrazovanja Čačak. U najavi skupa naglašen je i njegov cilj da se stručno sagleda šta u okviru reformi gimnazija nije dobro i kako to popraviti. Da li se programi nastave i učenja osmišljavaju nerealno i u neskladu sa sadašnjim stanjem u obrazovanju, bilo je centralno pitanje ovog skupa na koje su pokušali da odgovore roditelji, nastavnici, pedagozi, predstavnici Nacionalnog prosvetnog saveta, kao i direktori osnovnih i srednjih škola. Zbog širenja koronavirusa zabranjene su ekskurzije u inostranstvo, saopšteno je iz Ministarstva prosvete, kao i da je letove ka Italiji potpuno ili delimično obustavila aviokompanija Air Srbija. Iz Ministarstva prosvete je poručeno da sve škole imaju dovoljno vremena da reorganizuju ekskurzije i da one u ovoj školskoj godini budu u Srbiji. Projekat podrške Evropske unije reformi predškolskog vaspitanja i obrazovanja u Srbiji nastavljen je uručivanjem igrački, nameštaja i IT opreme vrtiću Bubamara u Zemun polju. Donaciju je predao šef delegacije EU u Srbiji, Sem Fabrici, uz naše ministre prosvete i evropskih integracija. Iz Ministarstva prosvete je saopšteno da su igračke, nameštaj i IT oprema za 56 predškolskih ustanova u 55 gradova u Srbiji deo pomoći EU u skladu sa novim programima predškolskog vaspitanja i obrazovanja. U subotu, 7. marta, napustio nas je Miodrag Skrobonja, jedan od predsjednika Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, veliki sindikalac, čovek od koga smo učili i kome smo se divili. Otišao je brzo i bez mnogo reči, ostavivši iza sebe generacije koje će ga zauvek pamtiti. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije oprostila se od čoveka sa kojim smo imali čast da budemo savremenici. Poštovani gledaoci, evo nas ponovo u emisiji Prosveta ima reč. Naš dragi gost je danas Dragan Matijević, bivši predsjednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, bivši i sadašnji profesor filozofije u Čačanskoj gimnaziji i naš veliki prijatelj. Pored mene Vesna Jerotijević, čini mi se da je već poznajete kao koautora ove emisije, a sve se dešava u biblioteci Prosveta ima reč. U biblioteci Prosveta ima reč neko ko je zaslužan za sva izdanja ove biblioteke. Kao što smo već rekli, Dragan Matijević. Dragane, zašto su knjige Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije toliko važne? Ono što je bio neki osnovno geslo zašto smo krenuli ovu ideju da pravimo knjige jeste u stvari jedna izreka narodna koja kaže reči prolaze, a knjige ostaju. Naime, toliko smo vremena proveli po tribinama, skupovima, protestnim seminarima, pričali i zaista smo došli u jednu situaciju da će se to jednoga dana sve zaboraviti. Da će kao vetar ova priča jednom onako neopaženo nestati. I onda smo došli eto na tu ideju da to što smo pričali i kako smo pričali zabeležimo, ostavimo trag iza sebe, da o tome neko sudi. Dakle, da ne budemo oni koji su samo bili verbalni egzibicionisti, nego ljudi koji su nešto zaista pokušali da urade, odnosno da izmene. Kao rezultat toga počeli smo da objavljujemo knjige. I prva među tim knjiga je bila ona Bela knjiga obrazovanja, to je čini mi se 2005. godina. Povod za tu knjigu bilo je što je tadašnji ministar Uksanović napisao strategiju srpskog obrazovanja do 2015. godine. To je u stvari kao da ste na kafanskoj salveti napisali jedno 10 rečenica. Listu želja. Mislim, mi smo bili šokirani. Valjda mu je to neko rekao ti moraš da imaš pokriće taj dokument, a šta će to da bude, to uopšte nije bitno. I onda smo tog trenutka vidjeli da se radi o nekoj veoma važnoj stvari, zove se strategija. Koja je objavljena na mnogo više strana. I onda smo počeli da pišemo knjige. I druga stvar, osim ove istorijske, recimo, kad neko nekada se bude bavio srpskim obrazovanjem i pitao sebe da li su ovi ljudi pre nas nešto radili i ko se bude to upitao, na to pitanje imaće odgovor, imaće sve ove knjige o njih. Imaće puno odgovora jer mi zaista dajemo recepte, nismo kritizeri. Mi smo baš kritičari sistema, iako ministri i oni u vlasti prepoznaju ono što mi radimo, svakako bi nas prigrlili, ali nažalost niko nas nije prigrlio ili na sreću, sad možemo da pričamo o tome, ali smo u jednoj od prethodnih emisija rekli da mi uopšte i nemamo socijalni dijalog, bez razgovora apsolutno nema ni boljitka. Ono što mi je zanimljivo sad kad si pričao o strategiji, dakle, mi smo imali umeđu vremenu, znači vreme prolazi, mi imamo različite strategije, pa smo imali onu od 12. do 20. I sad, ne znam sad da li se ti sećaš, ali recimo Dragan se sigurno seća. Mi smo bili veliki protivnici te strategije od 12. do 20. Ne zato što ona nije bila dobra jer je bila odlična, nego zato što nije bilo materijalnog uporišta da se ona sprovede u delo. I naravno se nije sprovela u delo. Evo dođe 20, a sad pomeramo na 27. ili 30. I sada pričamo opet iste stvari, a bez novca. Sad i dalje pričamo o strategiji bez novca i sad će ispasti samo ja novac, ali u stvari novac je neophodan da bi obrazovanje stalo na čvrste noge, da bi čovjek bio motivisan, koliko mora da radi. I zaista svako od nas ima taj entuzijazam. Bez ličnog entuzijazma nema ovog posla. Malo pre sam rekao to. Tražite im sve, sve će vam dati. Samo im nemojte tražiti novac jer to nikada nećete dobiti. Uslov da bi uspjela ova strategija o kojoj ti govoriš do 2020. godine bio je, što se kaže, uslov bez koga se ne može, da izdvajanje za obrazovanje iz budžeta bude 6,5%. To je bio uslov, i to piše u strategiji. Evo, do dana današnjeg ništa se tada nije promenilo. To je 3,2% budžeta. Tako je, 4,15 zajedno sa naukom, ali mislim nauka je 0,7, pa sad mogu gledaoci da računaju koliko je to i koliko smo se pomerili. To je samo, kažem, slika toga kako se država odnosi prema obrazovanju. Ja mislim da si ti ministru Verbiću postavila pitanje, jedno mislim koje ovako izgleda kao igra reči, ali u stvari nije. Pitala si ga, baš to sam gledao na TV-u jedan puta, da li su plate prosvetnih radnika u Srbiji male zato što je Srbija siromašna zemlja ili je Srbija siromašna zemlja zato što su plate prosvetnim radnicima male. On je odgovorio, ja ne odgovaram na ta tri pitanja. A to je u stvari suštinsko pitanje. Mislim, istina je jedno i drugo. Razumete? Pa plate su male zato što je Srbija siromašna, pa će Srbija biti sve siromašnija jer su plate male i tako redom. I ta spirala ide bukvalno do nihilizma, do potpunog poništenja toga. A pominješ Finsku u kojoj je najpoželjnije zanimanje u toj državi biti učitelj, odnosno biti prosvetni radnik i advokat. Oni se bore ko će to da postigne. A mi, kažem, svodimo to baš ono na poslednje dno. Da, pa dobro, zato i jesmo na dnu Evrope i zato kad pričamo o obrazovanju ne znamo kako je u Albaniji, to definitivno. Ali evo imali smo gosta, sećaš se, pričali smo o velikoj maturi. Da. Dakle, mi smo apsolutno, pored Bosne i Hercegovine, poslednja zemlja u Evropi koja nema veliku maturu. Ti znaš i sam koliko se mi dugo zalažemo za tu krunu srpskog obrazovanja koja će se zvati velika, nacionalna, državna, kako god da je nazovemo. Ti si bila svedok i zaslanik Evropske unije za uvođenje velike mature u Srbiji. Bio je taj Mogesen, Danac, je lako? Danac, Šveđani, nešto tako. Danac, ja mislim. I ni sa kim nije želeo da razgovara toliko o tom problemu nacionalne mature kao što je sa Unijom. Jer govorio je, ja neću da sedim ni sa ministrom, ni sa ovim, ni sa onim, dok nisu tu predstavnici Unije, jer oni se ljudi razumeju u to. I došli smo do zajedničkog zaključka da te mature nacionalne neće nikada biti u Srbiji na pravi način na koji treba da bude. Zašto? Zato što su jaki ti finansijski lobiji privatnih fakulteta. I jaki su lobiji državnih fakulteta. Znači, da bi se to dogodilo, državni fakulteti moraju da se odreknu ogromne sume novca koje uzimaju u pripremi i za sprovođenje prijemnog ispita, a privatni fakulteti, zašto? Jer da bi sada neko položio, da bi upisao privatni fakultet, mora da položi nacionalnu maturu. A sada privatne fakultete upisuju svi oni koji nisu završili nikakav prijemni ispit. Tako da ta dva finansijska lobi državnih fakulteta i privatnih fakulteta vrše takav pritisak da se to nikada ne dogodi. Ja mislim da se to neće ni dogoditi. Ovo što radi ministar godinu za godinu je u stvari kupovina vremena da se to u stvari nikada i ne dogodi. Ili kupovina vremena dok nije baš on ministar nego neko drugi. Dok mu prođe mandat pa posle bacit će kosku drugima pa vi onda se glođite sa njima. Pošto je i on deo te priče, jer i on čovjek ima svoju privatnu školu, nema doduše još uvek univerzitet, ali ima svoju školu. Zašto su te ove naše knjige tako značajne? Evo u ovoj knjizi iz 2012. godine, koliko košta iluzije. To je priča o liberalizaciji obrazovanja u Srbiji, jedna od serija tih priča. Tu smo otvorili tu priču, jeste. Jer sad imate u to, znači knjiga je napisana pre 8 godina, objavljena pre 8 godina, imate priču o ovom Mići megatrendu, tom obskurnom liku. Znači pre 8 godina smo mi znali, jer je to izneto na toj tribini, ko je taj čovjek, čime se bavi i na koji način. Da živi u Švajcarskoj, da iza njega stoji država, svojim kapitalom, onda neki lobiji međunarodni svojim kapitalom i da je došao ovdje da uništi visoko obrazovanje u Srbiji. To smo tada znali. Kako bilo, tako i ostalo. Pre nego što zaključimo ovaj vrlo zanimljiv razgovor, pogledat ćemo šta kažu Unijini glasnogovornici. Od 2010. godine govori se intenzivno o reformi gimnazija. Ona podrazumeva određeni program u okviru koga od 6 programa škola bira 4, a učenik 2. Otvarajući naučni skup, predsjednica Saveta roditelja gimnazije Čačak, Vesna Stanić, ukazala je da su učenici različitim predmetima preopterećeni i da se to odražava na njihovo ne samo mentalno, već i fizičko zdravlje. Boravak u školi koji nekada podrazumeva i 8,5 sati samo sa pauzom od 20 minuta velikog odmora svakako ne može biti koristan za organizme u razvoju i za decu kojima je potrebna i fizička aktivnost i redovna pravilna ishrana i naravno školski program koji je neophodan za njihov intelektualan razvoj i životni put. Ono na što se i ranije ukazivalo odnosi se na preopterećenost programa. Nastavnici nemaju dovoljno vremena da kod učenika razvija analitičko, kritičko mišljenje. Profesori imaju jako mnogo zahteva koje treba da u svom radu implementiraju. S jedne strane da sve te činjenice naučne prenesu učenicima, s druge strane da to liči na naučni metod, tako da sve to je nemoguće u jednom. Dakle, s jedne strane mnogo zahteva prema nastavniku, a s druge strane veliki obim gradiva. Ovde se sada stvaraju nekakve ogromne grupe, ne mogu deca da stignu, da dođu na red, da završe svoje projekte, previše to vremena oduzima i nekako čini mi se da smo i ovo uradili ponaški, a to znači neki dobar recept na srpski način, ali ne uspeo. Učenici u okviru reforme pohađaju drugi razred. Reforma bi trebalo da unapredi program rada. Jedan od zaključaka odnosi se i na izborne predmete, za koje Nevena Tolić kaže da su dobri, ali ne bi trebalo da budu obavezni, već fakultativni predmeti. Poštovani gledalci, nastavljamo razgovor sa Draganom Matijevićem i evo pričali smo o knjigama, kratko je vreme da sve obuhvatimo, ali ono što je zanimljivo je da smo mi nekako na tom 20-godišnjem putu Unije nalazili prijatelje. I ta međunarodna saradnja koja se otvorila, istina skoro, ali se otvorila, dovela nas je do jednog zanimljivog čoveka, tvog kolege filozofa, radi na fakultetu, to je Diego Fuzaro. I evo, Diego Fuzaro je nekako otkriven kroz naše naučne skupove, kroz naše knjige, a sada čini mi se da ga tek otkriva srpska javnost i Evropa uopšte. Pa, baveći se ovim skupovima naučnim i pravljenjem ovih knjiga, zaista je Unija postala jedan intelektualni centar Srbije. Zaista nemate velikog čoveka, značajnog, misaonog u Srbiji koji se nije našao mjesto u ovoj našoj priči. Vrhunac svega toga bilo je to naše širenje preko granica Srbije i svakako u ovom trenutku najznačajniji jeste Diego Fuzaro, koga smo mi upoznali preko nekih naših ličnih veza i koji je svakako odazvao da dođe na jednu od naših tribina i kao rezultat tog našeg druženja jeste to što je on Uniji dao pravo, dakle autorsko pravo, da mi objavimo 6 njegovih knjiga bez bilo kakve nadoknade. Prošle godine smo objavili prvu njegovu knjigu, je lako prevedena na srpski jezik Lečenje epikurom, je lako pošto je čovjek filozof, je lako par excellence i koji zaista se u tom intelektualnom svetu Evrope veoma dobro kotira. Ove godine planirali ste da objavimo još jednu njegovu knjigu. Ja zaista ne mogu reći ovog trenutka koji je naslov te knjige jer se nismo ni odlučili, ali ono što je još važnije jeste da je dolazak u Srbiju na jedan od skupova koji budemo pravili najavio i Varoufakis, koji je bio ministar financija u grčkoj vladi, pa je onda abdicirao i koji se također bavio ovim problemom neoliberalne ekonomije i neoliberalnog obrazovanja i tako redom. Tako da se nadam da će ta priča, makar to mlađem misaonom svetu Evrope, doći i kod nas u Srbiju. Priča se nastavlja, svakako možda je sajam knjiga mesto na koje mi inače izlažemo, ali bilo bi lepo da se priča nastavi. Ono što je zanimljivo svakako, dragi gledaoci, to je da nešto govorite i pričate u Srbiji, izdajete knjige, a onda shvatite da postoji neki čovek tamo u Italiji koji misli isto i također piše, pa evo sad shvatite da postoji i u Grčkoj neki takav čovek i isto piše, tako da prijatelji se traže i nalaze. A Unija ima dosta prijatelja. Nadam se da ste uživali, makar onoliko koliko i ja danas. Toplo preporučujemo da pročitate naše posljednje izdanje Tako je besedila Unija, a tako je kako je sa nama danas besedio Dragan Matijević. Čuli ste u našoj današnjoj emisiji. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Doviđenja.